Danas u 12 biti će sjednica vlade i živo me zanima, kao što vjerujem da zanima i brojne građane ove zemlje, hoće li predsjednik vlade napokon predstaviti taj arsenal o kojem već tjednima govori. Činjenica je da se cijene u Hrvatskoj ne smanjuju, činjenica je da inflacija predstavlja ogroman teret za život hrvatskih građana, činjenica je da po podacima Zavoda za statistiku upravo inflacija, odnosno porast cijena hrane, predstavlja najveći generator inflacije, a isto tako činjenica je da Plenković i HDZ-ova vlada po tome ne poduzimaju ništa konkretno. Zato u 12 sati još jednom imaju priliku nešto napraviti i pokazati je li im uopće stalo do standarda hrvatskih građana. A stvari koje se mogu napraviti su brojne. Prije svega, umjesto svađa i prepucavanja sa novinarima, umjesto svađa i prepucavanja sa trgovcima, trebalo bi sjesti za stol i vidjeti može li se razgovarati i razgovorom doći do rješenja. Paralelno s time, potrebno je konačno uvesti crne liste. Ne nekakve bijele liste ili nekakve slične formulacije koje su izmišljene prije desetak dana, već one gdje će se konkretno i jasno pratiti cijene i gdje će građani vidjeti tko ih neopravdano podiže. I konačno, a to sam rekao već više puta, međutim moram ponoviti još i sada, moramo se baviti time kako da građanima povećamo standard, a to je moguće jedino i isključivo porastom mirovina i porastom plaća. Došao je još jedan petak, nisu zapravo rekli koji petak. Danas u 12. sjednica vlade. Imaju još jednu priliku nešto napraviti. Nekoliko ih je prošlo od kada je arsenal najavljen, a od tog arsenala do sada nismo vidjeli ni A. A cijene rastu i dalje. I nema nikakvog, ali baš nikakvog pomaka po tom pitanju. Nema nikakvih naznaka da će se nešto početi mijenjati. U stvari, prazna puška. Što je od arsenala realna moguć? Kao što sam rekao, prije svega radi se o tim crnim listama. To je ono što je konkretno. A onda znamo da 31. ožujka ističu mjere. I vlada sada ima priliku kada bude se pripremao novi paket mjera, a mi u SDP-u smatramo da je taj paket nužan. Da mjere pomoći i borbe protiv inflacije moraju nastaviti i nakon 31. ožujka, onda direktno raditi na tome da se subvencije i potpore vezuju uz određene uvjete. Dakle, jasno staviti do znanja, i to bi bilo najbolje da se ispregovara prije svega i sa sindikatima, da se vidi koji su to konkretno proizvodi koji su ključni za život i standard građana koji će se pratiti, da se oni prate, ali da se njihovo zadržavanje veže uz te potpore. To je nešto što se može napraviti i tu je nešto gdje vlada ima prostor, ali ono gdje je morala intervenirati daleko prije, još prije godinu dana, su te famozne crne liste. Opet ću se pozvati na Sloveniju, Slovenija je to uvela, i to je dalo određenih rezultata. Ali znači, slažete se zapravo da ova prijetnja, da oni koji budu podizali cijene neopravdano neće dobiti povlaštenu cijenu energije, da to nije prazna puška, da bi to trebalo napraviti? Dakle, u ovom trenutku to nije napravljeno. Nakon 31. ožujka bi se trebalo nastaviti sa mjerama. Znate, u proračunu te mjere nisu predviđene. Financijska sredstva za njihovo daljnje provođenje nisu osigurana. Ako će se mjere nastaviti nakon 31. ožujka, onda da, potrebno je vezati te mjere sa nekim konkretnim stvarima, a ne da se one daju ovako na lijepe oči. Imamo i drugu stvar o kojoj trebamo ozbiljno govoriti, a to je zelena tranzicija. Ona nije pitanje samo zaštite okoliša, ona je pitanje s jedne strane energetske neovisnosti Hrvatske o i ratnim sukobima, kakvom danas svjedočimo, ali isto tako ona je povezana sa nižom cijenom. Jer cijena struje iz zelenih izvora je sve manja, dok ostale ili rastu ili se zadržavaju na istom nivou. Dakle, ako idemo određena u pomoć, onda je potrebno razgovarati sa onima koji će tu pomoć koristiti da naprave neke korake. Koliki trgovački centri, koliki dućani u Hrvatskoj imaju ravne krovove na kojima nema solara? Ajmo govoriti o tome. Ajmo govoriti o nekim konkretnim stvarima, što napraviti da nam bude bolje i kratkoročno, ali i dugoročno. Da osiguramo nešto za ovu državu, da osiguramo nešto za ovo društvo što će ostati i godinama koje dolaze iza nas. Zakon o pomorskom dobru je u saborskoj proceduri, kada se radi SDP? Zakon o pomorskom dobru
u ovom trenutku ne donosi ništa dobro za hrvatske građane, zato što u svo ovo poskupljenje koje imamo, iz onoga što je predloženo proizlazi da će se morati plaćati i za plaže. I zato je naša poruka iz SDP-a vladajućima, ne kradite nam i plaže. Postavili smo i zastupničko pitanje na tu temu, govorimo o tome diljem Hrvatske, govorimo o tome danas i na radnim tijelima Hrvatskog sabora i poruka je jasna. Ona formulacija koja će omogućiti bilo kome da ograničava pristup plažama je neprihvatljiva. A ograde, barijere, ne moraju biti samo fizičke. One mogu biti i u formi nekoga, zaštitara ili druge osobe koja će stajati i priječiti vam da na tu plažu dođete ako nećete platiti za ležaljku ili nešto drugo. A upravo to je omogućeno ovim zakonom. Mi zakon u ovom obliku ne prihvaćamo i napravit ćemo sve što je u našoj moći da spriječimo da on bude usvojen. Danas je sastanak u Ramštajnu, predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik, kaže da je to pogrešan put, da danas bi se treba donijeti odluka, provjerati o isporuci Njemačkih leoparda Ukrajini, je li to ispravan ili pogrešan put, na takav način eksplicitno izravno naoružavati Ukrajinu, treba na takav način? Ukrajini je potrebno pomoći. A ja nemam potrebna znanja koje imaju ministri obrane svih država članica NATO-a da bih vam mogao sada ovdje odavde o tome govoriti. Dakle, tamo će biti im predstavljeni i određeni podaci koje nemate ni vi, koje nemam niti ja, koji će ulaziti u to koji su oružani sustavi koji su im potrebni. Nemam namjeru utvarati sebi da znam odgovor na to pitanje. Ali nadam se da odluka koja će se donijeti će voditi računa o dvije stvari. Prije svega o potrebi Ukrajine, ukrajinskih branitelja, ali isto tako i onome što Europa i države članice koje će ući u to mogu napraviti. I nadam se da hrvatski predstavnik na tom sastanku je prije nego što je otišao tamo proučio malo hrvatske pravne propise i poredak kako se opet ne bi našli u cirkusu kojeg su nam na jesen izazvali Banožić i Radnik. Koje propise? Ustav za početak. Hoćete reći da vlada ne može isporučiti neko oružje odlučiti samo to? Niti vi, niti ja ne znamo što će se točno na tom sastanku dogovoriti. I to je moja poruka i poruka je vrlo jasna. Na onim sastancima koji su bili u kolovozu, u listopadu, očito se dogovorilo nešto za što niti Banožić, niti Grlić Radman nisu imali ovlasti, a svejedno su na to pristali i prihvatili i imali smo cirkus koji smo imali. Zato pušem i na hladno. Hvala. Hvala.